Zakasnili ste sa sadnjom. Niste jedini. Mnogi ljudi već početkom srpnja pomisle da je sezona sadnje prošla, da je sve izgubljeno i da preostaje samo čekati jesen. Ali to je daleko od istine. Vrt još uvijek ima što za reći, a priroda je puno velikodušnija nego što mislimo. Srpanj može biti idealan mjesec za početak, samo treba znati što saditi. Zemlja je sada topla, dani su dugi, a sunce daje biljkama upravo ono što im treba za brzi rast. Uz to, mnoge kulture koje uspijevaju u srpnju ne traže dugu vegetaciju ni pretjeranu njegu. Uz malo truda i redovito zalijevanje, još uvijek možete imati bogat urod. I ne govorim samo o začinskom bilju, govorim o pravim, konkretnim povrtnicama koje ćete brati i jesti već za nekoliko tjedana. Jedna od prvih biljaka koja mi pada na pamet su mahune. Niske mahune, posebno, savršeno uspijevaju ako ih posijete u srpnju. Ne treba im puno prostora, brzo niču i još brže donose plod. Ako ih redovito zalijevate i držite korov pod kontrolom, već krajem kolovoza možete imati svježe mahune na stolu. I to ne bilo kakve, već one koje ste sami uzgojili. Ima li boljeg osjećaja? Druga sjajna opcija su rotkvice. Tko god je ikada posadio rotkvicu zna koliko su one brze. Nekad doslovno ni ne stignete zaboraviti da ste ih posijali, a već ih možete brati. U idealnim uvjetima, rotkvica je spremna za jelo za svega 3 tjedna. Još bolje, možete ih sijati u razmacima od nekoliko dana i imati svježe rotkvice gotovo stalno. Hrskave, sočne, s lagano pikantnim okusom, odlične su za salatu, sendviče ili samo kao brzi zalogaj. Blitva i špinat također vole srpanj. Istina, špinat u velikim vrućinama zna otići u cvijet, ali ako ga posijete u polusjeni, zalijevate redovito i birate sorte otpornije na toplinu, možete ga uzgajati i sada. Blitva je još zahvalnija. Brzo raste, otporna je i na sunce i na bolesti, a ono najbolje, možete ju brati postupno, list po list. Tako iz iste biljke tjednima dobivate svježu blitvu. Ne smijemo zaboraviti ni mrkvu. Iako mnogi misle da je kasno za nju, to nije točno. Ako sada posijete ranu sortu, do rujna će već biti spremna za vađenje. A i kad nije sasvim zrela, mlada mrkva je nježna i slatkasta, idealna za salate ili pijarženje. Dodatni plus, mrkva jako voli društvo luka, pa ako imate i malo mjesta za mladi luk, još bolje. Još jedna zanimljiva kultura za srpanj su cikla i piršin. Cikla je otporna i nezahtjevna, a ako je posijete sada, možete uživati u njenim mladim listovima već za par tjedana, a u korijenu za mjesec i pol. Piršin pak voli dugačak rast, ali ako ga sada posijete, imate svježe lišće za jesen i čak i za zimu, ako ga zaštitite. Za kraj, ne zaboravite na salate. Posebno matovilac i rukolu. Ove biljke vole toplinu, brzo klijaju i ne traže gotovo ništa osim malo vode. Rukola, recimo, raste munjevito i čim je posijete, već se nazire zeleni tepih. Idealno za svakoga tko želi nešto brzo, ukusno i jednostavno. Dakle, zakasnili ste. Možda za neke kulture, da. Ali za mnoge druge, još uvijek ste u savršenom vremenu. Srpanj nudi drugu priliku, novu sezonu i šansu da iz ničega stvorite nešto. Sve što vam treba su sjeme, malo volje, pokoja kanta vode i želja da gledate kako nešto raste. I ne zaboravite, vrtlarenje nije utrka. To je uživanje u procesu. A srpanj je idealan mjesec za to. Sretno sa sadnjom i uživajte u plodovima svog truda.